Grad Osijek i ove godine nastavlja sa našim tradicijskim projektom nagrađivanja najboljih maturanata u gradu Osijeku. Ovdje je riječ o generaciji 2019-2020. Ove godine možda malo kasnimo, ali vjerujem da su okolnosti opravdane. 1000 kuna po maturantici i maturantu vjerujem da će dobro doći, no uz kriterij najboljih ocjena ono što iznimno pohvaljujem su i drugi kriteriji kao što je kolegijalnost, nesebičnost, pomaganje drugima, uistinu pohvalne vrline. Stoga evo još jednom čestitka najuspješnijim maturanticama i maturantima u ime gradonačelnika, Osječanki i Osječana, grada Osijeka. Mislim da čak nije toliko ni do novaca kao sam čin te nagrade, da smo mi zapravo nagrađeni za naš uspjeh, za trud i rad s djekom srednje škole.